Ok, ljudi, završili smo crtež. Malo sam više žuvao, ali nemaš. Ok, ljudi, u ovom crtežu sam crtao kao nekog djavola. Znači, vidite pola, znači vidite njegove lice, pola njegovog dijela tela je od kože, a pola, znači razdeljeno je na kožu i na... I pola tela, znači, na primjer, ovo sad koža, sve ovo, sve kostor. I tako sam ja na tu foru crtao ovo kao djavol ili demon, ne znam pojma. Znači, ovo meni kao liči kao neki djavol. Isto ja ne znam kako se naziva ovo što, neka neš kao djavolovo, ne znam, neki kao štap, nemam pojma, sad nisam sigurno kako se to zove. E, ljudi, vidite. Ako vam se dopala ova epizoda, speedrow epizoda 3, i ako želite da nastavimo ovaj serijal, obavezno bacite lajkove. I da, svi mi subscribeujte, vidite koliko imam suba, 224, znači svi se subscribeujte na Smile Friends, to je na moj kanal Smile Friends, 224 suba. Ajmo, ljudi, do 230, pa će biti sve cakum pakum, kao što kaže Patrik Zvezda. I okej, ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like i subscribe. Ćao!